Nogometni klub Lokomotiva specifičan je po mnogo čemu. Često spominjan u razno raznim kontekstima, u razno raznim pričama, no ovo je sigurno jedna od pozitivnijih koja se desila u omladinskoj školi ovog nogometnog kluba. Izboreno je prvenstvo Hrvatske za juniore i vjerojatno ako će sve biti kako treba, ući će u Ligu prvaka. Trener te generacije, Jerko Leko. Pa evo da, bili smo tamo stvarno u društvu ovoga velikih klubova. Bili smo u grupi, ajmo reći, potencijalnih protivnika Inter i Dinamo Kijev, koji je na kraju ždrijep spojio zajedno. Mi smo dobili Dinamo Bukurešt, što ovoga rumunjske prvake, to su, ajmo reći, tamo je bilo 32 ekipe, sve su bili prvaci svojih država, koji se kasnije križaju sa ovom skupinom koji su u Ligi prvaka preko svoje senjorske ekipe, tako da smo mi ovaj put je možda, ajmo reći, teži, ali imaš sve zaslužene, znači momčadi tamo koji su osvojili ovoga nacionalno prvenstvo i izvukli smo Dinamo Bukurešt. Mislim da će biti ovoga, znamo da te Rumunje, oni su svi isti. Prošlogodišnji njihov predstavnik u tim juniorima je došao do četvrtfinala, tako da sigurno govori o jednoj dobroj školi nogometa i vjerujem da je to jedna nagrada za ove moje dečke koji su osvojili prošle godine prvenstvo ispred Dinama i Hajduka i Rijeke i mislim da moraju uživati, a mi ćemo potruditi se da napravimo što bolji rezultat. Nakon tvoje bogate igračke karijere, nekako logičan put je bio ajde idemo u trenere. Je li to bila tvoja ideja, je li te klub pogurao, kako je uopće došlo do toga? Pa dobro, ja sam upisao u B licencu još zadnju godinu igračku. Vidio sam se u tome i to me zanima. Ono, volio sam uvijek biti nekako osjećati negdje pripadnost. Tako sam manje više kroz svoju karijeru, svugdje sam odradio ugovor do kraja, nisam volio puno seljakanja i evo, tu sam završio karijeru u Lokomotivi. Bio sam godinu pomoćni, ponudila mi se opcija da i htio sam već i samostalno krenuti s ovim mlađim kategorijama i juniori su mi idealna prilika, jel tako, ne bi previše, opet nekako se vidim da bi se isprofilirao dobro kao seniorski trener i vidim se u tom dijelu, ali najbolji put kroz to nekako je kroz juniore i što sam dobio uspješnu stvarno generaciju koja je osvojila prvenstvo i zahvalio bi se ljudima u klubu na toj šansi. A mislim da nekako kako mi je karijera išla postupno, tako evo i taj trenerski posao sam krenuo u tom smjeru i ja se nadam da će ići prema gore. Dok si igrao u Lokomotivi, sigurno si jednim okom gledao prema toj školi kako rade. Taj uspjeh juniora sigurno nije slučajan i tu je dugotrajan sustavan rad iza tih dečki. Pa je, stvarno Lokomotiva se isprofilirala u jednu odličnu školu ovoga nogometa i treneri koji su tu, imaju dosta je bivših igrača, između ostalih evo igrača koji su igrali u Dinamu, Polovanec na kadetima 1, ja sam sad na juniorima 1, Jasmin Agić je tu je Damir Ferenčina, ima stvarno ovoga trenera koji znaju nogomet, znači koji su ga igrali, koji su osjetili to i koji mogu sigurno ovoga sa svojim ako su spremni učiti, ali opet trenerski posao je dosta drugačiji od igračkog, jeli? Tako da moraš sve znati zašto i kako i kad raditi, koji igrač ti samo staviš na teren, dobiješ zadaće i odradiš, što je puno lakše, ali ovo je jedan izazov novi i mislim stvarno da je škola ovoga radi odličan posao na čelu sa Čabrajom i vjerujem da je ovi uspjesi to pokazuju i bili smo, evo imao sam priliku biti na dva turnira sa svojim juniorima prije prvenstva i ovoga, tu smo već malo vidjeli taj reći internacionalni nogomet, tako da dečki osjete to i evo ove utakmice nam dolaze u 9. mjesecu i vjerujem da ćemo ovoga, i oni sa nestrpljenjem čekaju, ali imamo još ovo prvenstvo je počelo, tako da imamo i tu ovoga posla za obraniti titulu. I da li u tvojoj viziji taj Dinamo Bukurešt da se prođe i da se uđe u Ligu prvaka bio bi fenomenalan uspjeh za Lokomotivu? Pa je, dobro, mi smo na putu, evo da malo upoznam i to gledatelja, znači mi smo na putu koji nemamo klasičnu grupu, znači mi sve do kraja igramo na ispadanje. Znači imamo ovoga taj Dinamo Bukurešt, nakon toga ako prođemo igramo sa pobjednikom Ludogorac Željezničar i onda se križaš sa ovima koji su bili u toj grupi, koji su osvojili to, koji su zapravo ušli u to zahvaljujući seniorima i onda tu već idu jača imena, što ne znači da su jači ovoga protivnici, tako da mislim da ova prva prepreka će biti ovoga, ajmo reći možda i najteža s obzirom da je prva i ti Rumunji da su dosta dobra ekipa, ali ja sam rekao i dečkima da vjerujem ovoga u njih, da imaju zašto biti ponosni, osvojili su tu titulu prva Hrvatske i ja mislim da se i Rumunji boje i nas. Jerko, hvala ti. Molim.